je u hotelu. Damir Ludvig je isto u hotelu. Ovo su neki koji ja ne poznam. Flyvar, ko će primiti? Grumf? Ko prima Grumf za ovo? Flyvar. Grumf, gdje je Grumf? DJ Grumf, nema ga. Pasarnica isto nema, BDS, nema ga. I na kraju moramo se zahvaliti Bavari. Damir Puškar, gdje on? Sa Fabrikom u studiju. A Joca tvoja ti nemaš. On ima zlatno doma. On ima pehar zlatni. Pa to ne treba. Evo, ja ću samo zahvaliti još jednom Bavariji koja je, Bavarija Pivo, koja je podržala završni parti DJ Akademije. Vjerojatno znate, dakle čuli ste već, imat ćemo nakon završenja DJ Akademije ljetnu turneju sa Bavarijom koja nam je to omogućila. Desetak najboljih polaznika vas će svirati cijelo ljeto, nek damo od 10.7. do kraja 8. mjeseca po ljetu, po moru, dakle, nakon toga cijeli 9. mjesec se selimo ovdje na kontinent, dakle 3 mjeseca sa Bavarijom, oni su danas dakle, ovdje, ako još niste znali, kamion Bavarije vozi po gradu, najavljuje cijeli ovaj parti večerašnji koji se ovdje događa. Gore je Dino Bradić, gore je Kiki, Podcrnje, oni će poslije dobiti ove diplome, dakle oni su sad negdje, mislim da će skoro doći ovdje u Fly Bar, a onda će biti kamion Bavarije, to ćemo dole, već su pijani, da, od Bavarije. Dakle, da ćemo i dole se malo zaletiti do tog kamiona, evo, krećemo uskoro na snimanje, samo da čujemo ukratko ovoga, taj spot koji je kolega Hot. Bavarija Party Challenge. Izazivamo vas da se zabavite. Večeras od 20 sati u Fly Baru. Veliki Final Party DJ Akademije. Inače, Bavarija Pivo vam je omogućilo i majice, svi polaznici će dobiti majice, dobit ćete bonove, dakle, eto, još jednom hvala našem sponzoru Bavariji. Moram se zahvaliti Fly Baru, 2 godine smo ovdje za redom, 2 odlične generacije su prošle, odlični uvjeti, bili su za rad, imali smo 3 pulta, dakle, nijedna generacija prije vas nije imala 3 pulta za radit. Eto, još jednom, dakle, hvala i svima ispred Fly Bara i to je to, ništa, ljudi, idilo se ovoga, družiti, zabavljati, uskoro dolazi torta, dakle nemojte zaboraviti, uskoro ovdje dolazi torta, to će biti specijalno iznenađenje. Nakon toga krećemo sa svirkom, vas 29 na popisu ima za svirat, svaki 15 minuta, evo vjerujem da će to isto dobro proći, hvala još jednom svima i evo, to je to.